Nakon što je 20. studenog 1991. neprijatelj zauzeo Ernestinovo, započeli su prvi veliki napadi na Antunovac, posljednju crtu obrane pred Osijekom. U pomoć je pritekla 101. Zagrebačka brigada koja se nije uspjela probiti do već okupiranog Vukovara. Zajedno s lokalnim stanovništvom branili su Antunovac 2 tjedna sve do 5. prosinca kad je nadmoćni neprijatelj zauzeo selo, a branitelje natjerao na povlačenje. Na mjestima masovne grobnice i pred kapelicom hrvatskih branitelja, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća, Antunovčani se već tradicionalno prisjećaju 34 svoja sumještana, koji su dali svoje živote u obrani sela u Domovinskom ratu. Na nama je obaveza da tu uspomenu na njih dalje držimo živom, a mi koji smo danas ovdje i koji imamo tu sreću da smo preživjeli sav taj pakao, i je obaveza i dužnost da mlade ljude upoznajemo sa tim što se dešavalo, a ne samo to, nego da ovo mjesto i sva druga mjesta u Hrvatskoj obnavljamo, razvijamo kako u gospodarskom, tako u svakom drugom smislu. Na današnji datum ipak sve misle i lete 24 godine unatrag. Opsada Antunovca u Domovinskom ratu poklapa se s padom Vukovara. Neprijatelj je tada sve snage usmjerio prema gradu Osijeku, a Antunovac se našao na putu. 20.11. su krenuli prvi napadi na Antunovac, tada je Ernestinovo palo, Laslo ostao u okruženju, Seliš je odio kod Antunovca pao, i tih 15 dana smo im očekivali svaki dan kada će krenuti napad u biti na Antunovac. Evo, 5.12. je i krenio konačni taj napad i na Antunovac, i Antunovac tada više nije izdržao, bio je okupiran. To su biti bili zadnji pomaci srpskih snaga u Domovinskom ratu. Antunovčani tih posljednjih dana nisu bili usamljeni u obrani mjesta. 101. Zagrebačka brigada, koja je brojala 2000 branitelja, prvotno je poslana u pomoć Vukovaru, ali kako je grad heroj u međuvremenu pao, preusmjereni su na južnu bojišnicu grada Osijeka. Njihovom ratnom zapovjedniku još uvijek je u sjećanju taj 5. prosinca. A ja sam 3 dana prije toga uspio sa svojom inženjerijom zapriječiti tenkoprohodni put odozgo, i kad su tenkovi naišli to minirano područje, 2 su tenka uništena, ostalo su se 3 vratili jer nisu više smjeli dalje, nisu znali šta ih čeka. Nažalost, pred poslijepodnevne sate bili smo jednostavno prisiljeni povući se iznutra. A u povlačenju su, zbog poznavanja terena, upravo branitelji iz Antunovca odigrali ključnu ulogu, pa je evakuacija prošla bez većih žrtava. Neki od tih branitelja uspomenu na pale suborce danas čuvaju trčanjem. Mi smo našim trkačkim dijelom dali doprinos i otrčali južnu crtu razdvajanja bojišnice i kao maratonci dali svoj obol tome događaju, spomenu na naše poginule prijatelje, jer smo i mi bili suborci njihovi. Neki smo preživjeli, neki su poginuli i na taj način im dajemo počast i veću slavu. 5. prosinca najtragičniji je dan u povijesti Antunovca, kojeg njegovi mještani vjerojatno nikada neće zaboraviti. Na današnji dan svi oni imaju samo jednu želju: ne ponovilo se.